Bok, danas u majstorskoj radionici lijepimo zidne pločice u kuhinji. Za početak skidamo sve što će nam smetati prilikom lijepljenja pločica. Sa strujem uvijek budite na oprezu. Za početak moramo provjeriti koliko je zid ravan, odnosno neravan. U našem slučaju ovaj zid ima takozvani trbuh od 3 do 4 mm i to je ok. To možemo izvući još sa ljepilom, ali sve preko toga potrebno je nanesti jedan sloj žbuke kako bi izravnali zid. Prije samog lijepljenja potrebno je nanesti impregnaciju, odnosno hidroizolaciju zbog vlage. Iako bi bilo najbolje pločice polijepiti dok sami elementi nisu u prostoriji, ovdje imamo jednu specifičnu situaciju, a to je što je kompletna kuhinja sastavljena, te je sad nemoguće to sve rastavljati. Stoga lijepimo pločice od radne plohe. Koristimo zidne pločice u dimenzijama 85 x 28 cm. Za lijepljenje koristimo Samopev fleksibilno ljepilo s dodatkom vlakana. Inače ja preferiram fleksibilna ljepila i za unutra i za van. Pošto je video namijenjen početnicima, koristit ćemo kajle za niveliranje. One ujedno poravnavaju pločicu i određuju fugu.
Gužva je neophodna tokom ljepljenja keramike i brišite dok je svježe. Slijedi fugiranje. Nakon što su se fuge malo posušile, obrisat ćemo ih spužvom. I za kraj ostalo nam je još samo postaviti ukrasnu lajsnu.